하고 저한테 내가 이걸 뭐가 어디가 있나? 내가 필요 안 했어. Uvijek sam imao super trenere, gdje god sam bio. Ali Joško je bio, ne. Priznam.
Joško? E. Je, je, pa mora biti. U Dubrovniku, svaki boj bi imao. Dubrovnik je bio, mora biti. Ali nije. Nikad nije. Kod, ne. Mislim, bio je, ne znam, možda na par ovako slučajno, ali šta će, di će? Pa ti će samo. Dolaziti u Osijek, Zagreb. Znaš ti dio, dio ono. Ne da mu se, znaš šta, živiti se ne da, ne. Thank you.
Joj, kakav glas. Švicarski.
Thank you.
Yeah.
ima na tri razine. Yes, so I will now do that.
Thank you.